skupljat flašice da proživimo. A mi smo još uvijek nezaposleni glas. Za našu mladost i za budućnost naše djece. Civilno društvo. U emisiji Civilno društvo predstavljamo Hrvatsku udrugu za medijaciju. Hrvatska udruga za medijaciju akreditirana je institucija za mirenje i obučavanje izmiritelja u Republici Hrvatskoj. Tko su izmiritelji i što je medijacija u sukobu, govore predsjednik Hrvatske udruge za medijaciju dr. Srđan Šimac i tajnica udruge magistar Suzana Fugaj. Znate, nema nikoga ko nije sudjelovao u konfliktu. To je sastavni i neizbježan dio života i želimo osnažiti ljude da su oni proizveli konflikte, ali da ih oni mogu riješiti. I da nema nikog boljeg koji ih može riješiti od njih samih koji su ih proizveli. I kažemo im, čini vam se negativni konflikt. Međutim, oduzmimo konfliktu negativan znak i stavimo ga u pozitivni. Što je pozitivno u konfliktu? Kako može biti konflikt pozitivan? Ma može, jer ako ja i vi smo u odnosu i ja nešto pokušavam promijeniti, vi ne reagirate, ne slušate me, onda ja planem, ja dignem riječ. Znači, kažu jedna od tih priča je da je konflikt poziv na promjenu. Stalno mi je. Želim da se nešto u našem odnosu poboljša i onda kako ne dobijam odgovor, ja dignem glas. I gotovo je, vi uzvratite tim glasom i onda prekinemo komunikaciju. I onda smo se razočarali, povrijedili, boli nas, možda uopće ne razgovaramo. I ako ne razgovaramo, ne možemo riješiti to. I tu se pojavljamo mi, Znači, razni su ti konflikti, mali, veliki, prenose se na generacije, na godine, onda ljudi odu u sudove i tek se onda tamo zarobe. Zapetljaju. Sudovi, to je pravna arena, pravni rat, tužba je objava rata drugoj strani. Da. I onda se svim sredstvima ovim, nazovimo i pod navodnike civiliziranim, nisu pravna sva sredstva civilizirana, idu na pobjedu i poražavanje do kraja i gube svaku kontrolu nad svojim životom, svojim i rezultatom svog konflikta. Vode ga neki drugi, mi pravnici, mi smo i pored ostali pravnici. I sad mi kažemo, nemojte gubiti tamo vrijeme, jer tamo se ne rješava vaš konflikt. Tamo se rješava vaš pravni problem. A konflikt nije pravni problem. Aha. Konflikt je problem u odnosu, u komunikaciji i pravo nema alat. Nema rješenja za konflikt. Znači, mi u sudovima riješimo pravni problem koji je koga zasmetao u vlasništvu, u posjedu, ali konfliktom se ne bavimo i kažemo ti si dobio, ti si izgubio, ali vaš konflikt je potpuno netaknut i nakon te presude vi ste još većem neprijateljstvu. I u velikom minusu na računu. Emocionalno, da. I emocionalno i financijski svaki sudski postupak, odvjetnici, stručnjaci, tko će pronaći tu istinu, ali to nije prava istina. Ljudi imaju pogrešan dojam da će sad stručnjaci pronaći pravu istinu i tko je u pravu, ali ne. Oni se time ne bave. Oni se bave svojim poslom. Kao što ste rekli, a to je nešto što piše u nekoj knjizi i nema nikakve veze s vama i s vašom istinom. Tako je. Zapravo, dobro ste ovo spomenuli da ljudi gube i vrijeme i novac i živce na sudu, a kod nas recimo u prosjeku jedan postupak, odnosno predmet, se može riješiti čak u jednom danu. Znači, prosječno trajanje jednog sastanka do nagodbe, odnosno dogovora, sporazuma između stranaka, zna trajati 5-6 sati. Nekad i kraće, ali prosjek je 5-6 sati. Tako da evo, brzi smo, učinkoviti smo i na kraju krajeva ljudi stvarno dođu do rješenja s kojima su zadovoljni i jedna i druga strana, odnosno više njih koliko ih već ima. Lijepo ste ovo rekli sa istinom, ja? Svi smo mi, vjerujemo da je ono što mi zastupamo točno. Nismo svjesni ograničenja naše percepcije i da zapravo nemamo informacije. Nemam sve informacije koje vi imate. Ali lijep nam je osjećaj, ja sam u pravu i to želimo dokazati. I vjerujemo da smo objektivni i jako se čudimo zašto vi ne vidite ono što ja vidim. Ja? I onda to pokušavamo dokazati u sudu. A u sudu se ne bavimo istinom, vjerovali ne. Sudu je važno riješiti predmet. A
A u medijaciji mi se bavimo vašim istinama i zato konflikt zovu sudar dvaju ili više istina koja se svaka bori da dokaže da se prava. Da je prava i neće se nikad umiriti dok je ona druga strana ne čuje, sasluša i razumije. I to je ono što mi pokušavamo. U sudu se vi ispred suca borite čija je istina prava, pri tome je skrivate, govorite poluistine, često se govore i laži, jer nije jednostavno biti ispred suca, činite sve da pobjedite. U medijaciji nemate taj osjećaj. Jedina pobjeda u konfliktu je naći rješenje. I mi smo ti koji kažemo, ovo je vaš konflikt, ovo je vaš spor, ovo je vaš život. I jedino vi znate koje je najbolje rješenje za vas. To što ga sad ne vidite, ne znači da ga nema, ali mi ćemo vam pomoći kako ćete doći do njega. Kako? Tako što ćete vi biti najvažniji u svom postupku rješavanja svog spora. Sve ono što je vama važno, što vi imate reći je nama važno. Sudu je važno samo pravno relevantno. I sad ljudi odjedanput po prvi put u toj atmosferi u kojoj se pazimo jedni na druge, medijatori u sredini, nema ovlast odlučivanja, pazi na negativne emocije, dogovorimo se o pravilima, slušat ćemo jedni druge, nećemo prekidati, nećemo koristiti krive riječi. I odjedanput u toj sigurnoj atmosferi ljudi počnu pričati sve što je njena duši. I odjedanput se po prvi put slušaju. Ja? I saznaju nove stvari. A da si mi to rekao prije. Ali nisam ti mogao prije, jer mi nisi slušao, jer smo se svađali i vikali. I zato se tu događa ta jedna mala ljudska čarolija, u kojoj ovako vam se čini nevjerovatno. Ali sjetite se prijatelja, životnih poslovnih partnera, kad ste se malo svadili, pa ste se umirili, pa ste počeli pričati, pa ste se ispričali, postali ste još snažniji u odnosu. Ja? Eto, to mi kažemo ljudima, vi to možete, vi to znate, ali trebamo mala pomoć. Dođite do nas. U čemu se sastoji ta mala pomoć? Ono što je zadaća medijatora na početku svakog postupka je da se zapravo strane u sukobu čuju. Jer se one ne čuju uopće. I medijator, odnosno medijatorica je na neki način komunikacijski kanal između njih, da se po prvi put nakon nekoliko godina, mjeseci zaista čuju i razumiju. A dok se oni čuju i razumiju, nakon toga medijator vodi postupak i zapravo pomaže im da dođu do nekakvih prijedloga i do nekakvog konstruktivnog rješenja. Znači, ja bih rekla da je najveća zadaća zapravo na početku, jer nam se znalo dogoditi da u medijacijama, to stvarno ne možete vjerovati. Evo, ja se sjećam sad, prije 2 tjedna sam imala jednu medijaciju u kojoj bio je obiteljski problem, odnosno došli su nam mladi par koji je htio sklopiti plan o roditeljskoj skrbi i oni nisu razgovarali godinama, iako imaju zajedničko maloljetno dijete. I najprije smo pokušavali uopće stvoriti komunikaciju između njih, jer komunikacije nije bilo, jedino pisanim putem, odnosno mailom. Interesantno je da je jedna strana govorila nešto što druga strana nikako nije čula. I kad smo pitali tu drugu stranu, dobro, možete sad probati ponoviti ono što ste vi čuli. Gospođa je rekla nešto sasvim deseto, što uopće nije imalo veze s tim što je gospodin govorio, i onda kad smo mi to parafrazirali, onda je zapravo ona bila iznenađena i rekla, ali nije on to rekao. Rekao, ok, čekajte, sad ćemo provjeriti s gospodinom, možda smo mi krivo shvatili. I pitali smo njega i on kaže, da, upravo sam to rekao. Tako da zanimljivo je kad sudjelujete u tom razgovoru da vidite da zaista ljudi stvarno se ne čuju. I uopće ko da izgovaraju neke druge stvari. Tako da svi Kad smo emotivni, možda naš racionalni dio mozga je isključen. Apsolutno je isključen i tek kad se oni čuju i tek kad razumiju što jedna strana osjeća, koje potrebe ima, što zapravo želi, kad se međusobno čuju i razumiju, tek onda mogu razgovarati o tome kako će riješiti taj problem. Ali to ste lijepo rekli, možda niste razmišljali što znači riječ sporazum. To je sjajno nešto. Spor plus razum. Samo vidite, do sporazuma možemo doći tek kad dopustimo da uključimo razum. Dok vladaju negativne emocije, razuma nema.
To biologija je jako dobro objasnije, neurologija, i baš mi omogućavamo da se te emocije izbace, ali u kontroliranim uvjetima. I kad se ljudi olakšaju, kad shvate da su imali priliku reći ono što im je važno, i kad shvate da nasuprot nije neprijatelj, sve se mijenja. Naime, mi jako koristimo riječi. Jel? Mi odmah na početku kažemo, očekujte da ćete čuti stvari kojima se ne slažete. Ali molim vas, nemojte reagirati, ostanite mirni. Drugo, nasuprot vas ne sjedi neprijatelj, nego sjedi čovjek koji ima samo drugačije poglede o istoj stvari od vas. I sad ćete dobiti priliku da po prvi put mu kažete kako vi to mislite. Treće, mi kažemo njima, ovo nije vaš i vaš problem, ovo je zajednički problem. I nemojte više napadati jedni druge, jer nema nikakve svrhe da se napadate. Ajmo zajedno napad zajednički problem. I sve se već od tog trenutka mijenja. I kad znate, imate nekoga u sredini u kojem obje strane izaberu medijatoricu. Dajemo vam ovlast da nam pomognete u našem problemu. To je nevjerovatni privilegij. Ali mi lijepo djelujemo tu jer to nije naš konflikt, znate, mi smo involvirani i onda mi možemo nekim objektivnim pogledom gledati, pomoći im kako da se otvore, kako da gledaju u pravom pravcu, kako da kažu ono što je njima važno, kako da se čuju, slušaju, razumiju i kako da iz njih izađu rješenja koja su najbolja za njih. Jer mi uvijek kažemo, vi ste najveći eksperti za svoje živote i vi najbolje znate rješenje koje će biti odgovarajuće i vama. I mi tu šaljemo tu poruku, pobjeda, ta win-lose, pobjednik, gubitnik, stalno je sve usmjereno od djetinjstva, ko je najbolji, ko ima najbolju ocjenu, ko je najbolji u sportu, ko će pobijediti u politici, ko će pobijediti na ulici brzini automobila. Međutim, mi sad šaljemo poruku, moguće je da oboje pobijedite. Kako možemo oboje pobijediti? Pa lijepo, imate i vi problem, imate i vi. Ajmo ga riješiti na način u kojem nećete vi dobiti sve, niti nećete vi dobiti sve. Nego ajmo naći treći put u koji ćete i vi dobiti i vi dobiti. I u početku vam se ne čini da je to moguće jer samo vidite ono svoje rješenje i ustrajete na njemu. Ali da vidite kako se u ovom načinu razgovora otvore prozorčići cijela klizna vrata novim rješenjima. Kažete da je to problem koji imaju ljudi u tom sukobu jedni s drugima. Međutim, potrebna je treća strana, zato ljudi misle da je to možda sud, da je to možda odvjetnik, da je to možda sudski proces. Kao što smo rekli, oni se ne bave rješavanjem vašeg problema, oni se bave svojim poslom koji je visoko kodiran u svim tim knjigama, je točno zapisano što oni smiju ili ne smiju raditi i to konkretno možda s vašom situacijom ni nema neke veze. Oni će vas podvesti pod slovo zakona. Medijatori su svojevrsni mirotvorci. Što donosimo mi u medijaciju? Donosimo to jedan vlastiti mir, sigurnost, zdravo samopouzdanje. Donosimo optimizam. Mi dođemo sa osmijehom, razumijete, ljudi ulaze u medijaciju namrguđeni, a izlaze sa smješkom. Ja? Uđu s problemom, izađu s rješenjem. To nema nigdje osim u medijaciji. I onda i mi kažemo, mi ne kažemo, znate, ovo je strašno teško, ovo je komplicirano, vi to nećete moći, ne znam kako ćemo zajedno. Nego kažemo, ovo je sve za ljude. Vi to možete, mi znamo da vi to možete, mi ćemo vam pomoći. Ja? I kad god, znate, zapne komunikacija, kažemo, dobro, trenutno smo malo zapeli, međutim, nije ovo gotovo. Svaki sljedeći trenutak, nova riječ, nova informacija, stvari se mijenjaju. Ja? Tako da mi unosimo tu jednu strukturu, znate, u razgovor koje nema. Sjetite se, ako ste se s nekim porječkali, čim se pojavi neki stranac ili neka treća, odmah počnete uz publiku paziti na svoje riječi. Ja? Da. I tako se svi pazimo u medijaciji. Oni međusobno, mi njih, oni nas. I onda omogućimo da doslovce otkrijemo i spustimo te maske odrasle. Sudionik konflikta, suprug, poslovni partner u sukobu. Mi smo ljudi i svi smo ovdje ljudi, idemo razgovarati kao ljudi. I onda sad to zvuči kao nešto la,
Ali zapravo svi znate kako se oduševimo kad bilo gdje pronađemo na ljudskost, ljubaznost. Na ulici, u liječnika, na šalteru, u prometu. I tako nam malo treba. Kad sretnemo čovjeka. Kad sretnemo čovjeka. I zapravo mi sad pokušavamo vratiti čovjeka nazad i tu unijeti humanost u postupke rješavanja sporova koja se zagubila. Da vidite koliko ima samo na radnom mjestu problema. Najdrže nam se kad nas se u novo vrijeme javljaju da ih podučimo kako komunicirati i upravljati konfliktima na radnom mjestu prije nego što konflikt nastane. Ja? A ne idemo u sud, idemo u otkaz, idemo premjestiti u drugo mjesto. I nevjerojatno je koliko moderni poslodavci sad ulažu u edukaciju svojih radnika. Ne birate svoje kolege, zajedno ste više nego sa najmilijima, puno interesa, osobnosti, ega, borbi, novac je u pitanju, obaveza. Životno važna stvar, obaveza. I onda ste nekako pod stresom i onda zaboravite na ovu ljudsku komponentu koja je jedina koja to može rješavati. Tako da pokazalo se da ovi osobni problemi, znate, susjedski, jako i dobro rješavamo kad su ljudi osobno involvirani, onda to mrvicu traje duže, ali govorimo o danima ili tjednima, a ne o mjesecima i godinama. A biznis ljudi to nekako puno pragmatičnije rješavaju. Znate, kad se prebace na poslovni interes umjesto na pravni, o čemu ste vi govorili, što nema veze s poslovnim, onda tako pragmatično rješavaju stvari. Čak često nastave poslovnu suradnju nakon medijacije. Znate li možda otprilike, znamo da su to velike brojke, ali koliko u prosjeku traje sudski postupak u Hrvatskoj? Kažete, mirenje može biti gotovo za 1 dan, za tjedan dana. Imam 2 razine informacije. Jedna je iz Europske unije, koji su rekli da u Europskoj uniji prosječno parnica traje 554 dana, a medijacija 32 dana. U Hrvatskoj imamo podatak da oko 1000 dana traje prosječno jedna parnica. Znači ima onih koji završe brzo. To bi bilo 3 godine, recimo. U prosjeku. U prosjeku, znači prosječno 1000 dana. I sad bi ja htio poslati jednu poruku. Da se ne plašimo medijacije, da se ne plašimo mogućnosti da riješimo naše probleme brzo na način koji će svi biti zadovoljni. I da se nijedna profesija, posebno pravna, ne pravi. I sad ova brojka je najzapanjujuća. 47% njih uopće ne rješava svoje sporove. Zamislite, znači 50% tržišta konflikata je potpuno nepokriveno nijednom uslugom. Zašto ljudi kažu da ne rješavamo? Zato što ne možemo se i priuštiti suđenje i ne želimo tu tegobu. Naš je cilj da prije nego što dođu u sud pokušaju ovu varijantu. A za sud, za pravni rad uvijek ima vremena. Uvijek ima vremena, hoću reći, ovo kao što ste naglašavali, doista ne treba shvatiti kao konkurenciju, jer nam je činjenica da sudski spor tako dugo traje, to znači da su sudovi zatrpani. Da. To ne znači da oni loše rade svoj posao. Oni su prezatrpani da bi ga radili brzo. I na to morate računati. Jednostavno, oni imaju jednu proceduru koju se striktno moraju držati. Ta procedura traje. Ona se nekad može, nekad se ne može ubrzati i zato su sudski sporovi dugi. Pa slažem se sa svim što ste rekli i ono što mi isto tako dajemo ljudima koji se nama jave s problemom, odnosno sukobom ili konfliktom, kako god ga zvali, je da mi sa svojim strankama dogovaramo termine sastanka. Znači, ako im treba nešto hitno, ako je stvarno riječ o nekom planu o roditeljskoj skrbi ili nešto što im je jako goruće i važno, čak dan, dva nakon što nam se jave, mi možemo organizirati sastanak. Isto tako, sastanak traje onoliko dugo koliko oni to žele, odnosno koliko vremena imaju za izdvojiti. Znači, treba hrabro se izaći iz konflikta, za preuzeti odgovornost za njegovo rješenje, vidjeti čemu sam ja pridonio konfliktu i zatražiti pomoć. I sad jedanput birate svog medijatora, birate vrijeme i mjesto, birate sve što ćete vi reći što je vama važno. A? U svakom trenutku možete izaći iz postupka, iz suđenja ne možete izaći kad ste ušli. Ne. Možete zamijeniti medijatora i ono što je najvažnije, rezultat
dogovor je, svaka točka i zarez vaša. Ne može bez vas. Niko vam ga ne nameće. I sad, kako ćemo doći do toga? Lijepo. Samo se ohrabrite i reći, ne želim više konflikta u životu. Ne želim da traje više ni jedan dan da gubim u životu. Zamislite, 10, 15, 20, 30 godina na generacije se prenosi. Želim da ovo završi i da imam svoj mir. Da. Nemamo čarobni štapić, ne možemo riješiti, ne možemo svima pomoći, ali naše najveće brojke do 80% čak medijacija završimo nagodbom. Ako je i nema, uvijek vam ostane to da odete na sud, niste ništa izgubili. Evo, kao što smo čuli, medijacija je proces koji može kratko trajati. Ako ne uspijete, idite dalje u rat. Tko može pobijediti? Ali, hoću vas pitati na kraju koje sve usluge nudi vaša udruga? Ima još toga čime se vi bavite i što nudite? Da, imamo raznih edukacija, edukacije za medijatore i medijatorice, znači osnovne obuke, dodatne obuke i specijalizirane obuke za medijatore, a isto tako za širu javnost imamo i edukacije koje su srodne ovim temama, odnosno komunikacijske vještine, pregovaračke vještine, razne radionice i predavanja na srodne teme. I evo, ako mogu, najavila bi da imamo 14., 15., 16., 22. i 23. lipnja online osnovnu obuku za medijatore i imamo 22. i 23. lipnja uživo radionicu kako razumjeti sebe i druge. To je svojevrsni uvod u nenasilnu komunikaciju. A osim toga, evo, u pripremi smo za razne edukacije o upravljanju konfliktima na radnom mjestu. Znači, mogu nam se javiti na broj telefona 01 4811 283 ili nas pronaći na društvenim mrežama Hrvatska udruga za medijaciju, na Facebooku, LinkedInu, Instagramu, ili nam pisati na mail adresu info@medijacija.hr. U emisiji Civilno društvo o postupku medijacije kao načinu rješavanja sukoba govorili su predsjednik Hrvatske udruge za medijaciju dr. Srđan Šimac i tajnica udruge magistar Suzana Fugaj. Hrvatska udruga za medijaciju akreditirana je institucija za mirenje i obučavanje izmiritelja u Republici Hrvatskoj. Na kraju emisije pozdravljaju vas Marija Pečnik-Kvesić i Vesna Jukić-Turtula.